Kamena skulptura u obliku cvijeta nalazi se u spomen području Jasenovac, na mjestu gdje se 40. godina 20. stoljeća nalazio logor u kojemu su stradali mnogi ljudi raznih narodnosti. Ni do danas nije poznato koliko je muškaraca, žena i djece umrlo ili umoreno u Jasenovcu, niti su poznata imena svih žrtava. Brojke koje govore o stradalima u vrijeme ustaškog režima u Hrvatskoj razlikuju se od izvora do izvora u tolikoj mjeri da su sa znanstvenog stajališta potpuno neprihvatljive. Uglavnom su plod tendencioznih mistifikacija nastalih kao prilog nametanju genocidne hipoteke cijelom hrvatskom narodu. Te hipertrofirane brojke ponekad se penju do iznad 1.000.000 žrtava. Enciklopedija Jugoslavije iz doba komunističkog sustava preuzela je iz vojne enciklopedije podatak o 700.000 žrtava, koji je godinama slovio kao službena istina. No već u tom razdoblju pouzdani su znanstvenici utvrdili da je broj stradalih u ustaškom sabirnom i radnom logoru Jasenovac znatno ispod 100.000. Martin Gilbert, jedan od najpoznatijih svjetskih autoriteta za razdoblje holokausta, navodi nemogućnost točnog broja stradalih, pa navodi da se radi o brojci od 49.000 do čak 700.000. Danas se u spomen području nudi podatak o nešto više od 80.000 žrtava. Sve su te brojke nevjerodostojne i svi zaključci govore da broj žrtava ne znamo i nikada nećemo saznati, kao što ne znamo ni koliko je ljudi nakon 45. ubijeno u Jasenovcu, nakon što je postao partizanski logor. Zašto je tako? Kako je moguće da se podaci iz drugih sličnih mjesta u Europi uglavnom znaju, a da se za Jasenovac ne mogu pronaći barem približno točni podaci? Prema kojim izvorima, kojim originalnim i autentičnim dokumentima se došlo do bilo kakvog broja? Čemu su služila i još uvijek služe manipuliranja bilo koga kada je u pitanju broj stradalih? Zbog čega su napisane mnoge knjige koje se nisu temeljile na istini, nego na mitu? I zašto je prava istina o Jasenovcu zatajena? Naime, da je jugoslavenskim komunistima bilo do istine, mogli su je reći, jer u svojim rukama imali su sve popise i sve dokumente o stradalima u tome logoru. Jedan od dokumenata i bilježnica koju je 1946. rukom pisao predsjednik Komisije za utvrđivanje ratnih zločina u Jugoslaviji. U njoj stoji da su u Jasenovcu ubijene 15.792 osobe. Ili recimo postoji film Sidney Bernsteina, Bolna židovska istina, svjedočenja za čovječanstvo, koji su 1945. snimali Englezi. Film govori o svim logorima u okupiranoj Europi. Na njegovom kraju nalazi se i mogući broj žrtava u pojedinom logoru. Lista završava s Auschwitzom u kojemu je ubijeno 4 milijuna osoba, dok je prvi na listi Jasenovac s 20.000 žrtava. Da li je sve preuveličano zato jer je Jasenovac kao logor funkcionirao sve do 1951., dakle 6 godina za vrijeme Titove diktature? Smisao ovog filma je pokušati doći do najbliže istine iznoseći neke malo poznate ili sasvim nepoznate detalje koji govore o Jasenovcu kao mjestu velikih stradanja, o cijelom kontekstu nastanka tog logora 1941. kao i o svemu što je taj ustaški logor bio nakon toga, za vrijeme Titove Jugoslavije. Mit o ustaškom Jasenovcu nastao je u velikosrpskim jugoslavenskim krugovima. Srpska manjina u Hrvatskoj rabila je taj mit kao tešku batinu i polugu vlasti nad Hrvatima, koji su u vlastitoj domovini nakon 45. još jednom postali građani drugoga reda. Početkom 20. stoljeća srpska manjina u Hrvatskoj sustavno iskazuje netrpeljivost prema Hrvatima. Tadašnja srpska kvazihistoriografija krivotvori povijest, veliča vidovdanski mit, a Hrvate proglašava katoličkim Srbima. U Hrvatskoj se organiziraju četničke skupine koje ne prezaju od ubojstava. Neka od njih događaju se i u mjestu blizu utoka Une u Savu, u naselju zvanom Jasenovac.
I tu su se vlasi od hrvatskih pravoslavaca prometnuli u Srbe. U Jasenovcu ih početkom 20. stoljeća ima velik broj, a njihov je najbogatiji predstavnik Lazar Bačić, koji rado i često ističe srpsku zastavu. Kada mu Hrvat Stanko Dragić prigovori, biva ustrijeljen. Pravoslavac Krnjajić svjedoči na sudu riječima: u Jasenovcu postoji srpska banda koja radi na zločinstvima. Ako treba da tko pogine, ona to izvrši. Tako je poginulo već 5 ljudi i nitko ne zna tko ih je ubio. Paroh Joco Jovanović propovjeda mržnju protiv katolika. Srpski propagatori viču da će Hrvate protjerati i da sve mora biti srpsko. Na njihovim besjedama misliš da si usred Srbije, a ne u Hrvatskoj. Prvi svjetski rat u kojemu se Hrvati bore u sastavu austro-ugarskih snaga završava propašću monarhije. Stvara se država Slovenaca, Hrvata i Srba, a ubrzo se ta kratkotrajna tvorevina pripaja Kraljevini Srbiji. Nova država dobiva naziv Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca i njome vlada dinastija Karađorđevića. Hrvatsku čekaju teški dani. Već spomenuti veletrgovac Lazar Bačić otvara na ulazu u Jasenovac veliku ciglanu, potom elektranu, pilanu, tvornicu lanaca i ljevaonicu zvona, koja dobiva velike narudžbe jer su u ratu zvona pretopljena u topovske kugle. Tako nastaje velika industrijska zona. Država je u rukama beogradskog režima koji cijedi hrvatsko gospodarstvo, a vojska i žandari nasiljem i ubojstvima sprječavaju pobune seljaka. Hrvatska seljačka stranka okuplja Hrvate i postaje vrlo utjecajno. Zato je na njezina vođu Stjepana Radića i hrvatske zastupnike izvršen atentat u Beogradskoj skupštini koji je zgrozio europsku javnost. Kralj Aleksandar Karađorđević proglašava diktaturu, ukida ustav, a državu naziva Kraljevinom Jugoslavijom. Zabranjene su stranke, puni su zatvori hrvatskih domoljuba. Ime Hrvatska nestaje sa zemljovida. Prvi put poslije propasti Hrvatskoga kraljevstva u 12. stoljeću. Kolika je bila srpska mržnja prema svemu hrvatskome svjedoči i podatak da je obitelj nekoga osuđenika na smrt morala Beogradu plaćati metak kojim je bio ubijen. Odvjetnik dr. Ante Pavelić, zastupnik u Narodnoj skupštini u Beogradu i svjedok atentata na Stjepana Radića, od strane srpskog režima osuđen je na smrt zbog rodoljubnog djelovanja. Pavelić bježi u Italiju i sa suradnicima utemeljuje društvo nazvano Ustaše, Hrvatska revolucionarna organizacija. Tada su donesena načela ustaškoga pokreta u kojima se kaže da hrvatski narod ima pravo opet uspostaviti suverenu vlast na cijelom svojem povijesnom području. Ustaše su nastale isključivo kao antisrpski pokret koji je želio zaštititi hrvatske interese. Makedonski i hrvatski revolucionari organiziraju u Marseju atentat na kralja Aleksandra Karađorđevića. Zanimljivo je društvo došlo na njegov sprovod. Između ostalih, u ožalošćenoj koloni hodala su i dvojica bliskih suradnika Adolfa Hitlera, Petain i Göring. Taj podatak, kao i njihove fotografije sa sprovoda, sve do danas se brižno sklanjaju. Aleksandrov brat, princ Pavle, postaje regentom i pokušava se nagoditi s Hrvatima. Stjepana Radića je na čelu Hrvatske seljačke stranke naslijedio Vlatko Maček, koji se uspijeva izboriti za Banovinu Hrvatsku s velikom autonomijom i teritorijem koji obuhvaća i dijelove Bosne i Hercegovine. Događa se to uoči Drugog svjetskog rata. 1941. raspada se Jugoslavija i Hrvati žele samostalnu državu. Nakon što srpska postrojba Dušan Silni ubija hrvatske seljake u okolici grada, u Bjelovaru je 9. travnja proglašena nezavisna Hrvatska država. Službenim njezinim rođenjem drži se ipak 10. travnja 1941. kada je Slavko Kvaternik u Zagrebu proglasio nezavisnu državu Hrvatsku u ime doktora Ante Pavelića, koji dolazi iz Italije. U tom trenutku četnici imaju paravojne postrojbe u 30-ak hrvatskih mjesta. U NDH ne žele živjeti, dižu pobunu i ubijaju hrvatsko pučanstvo. Genocid nad Hrvatima počinje u Srbu i okolnim mjestima s vršetkom srpnja. Ubijani su ili prognani Hrvati iz Boričevca, Brotnja, Udbine, Zrina, Drvara i Prijedora u Bosni. Dio srpskih terorista priklonit će se komunistima partizanima nakon Hitlerova napada na Sovjetski savez. Na ljeto 1941. godine
mi smo bili prisiljeni pobjeći iz sela. I kad smo se vratili natrag, kuća nam je bila zapaljena. Ono što je bilo naše, mislim od moga oca, to je bilo zapaljeno i od dida, jer kuća isto bliže je bila zapaljena. A paljevinu je napravila jedna grupa četnika koja je vjerojatno kao prethodnica prolazila kroz taj naš kraj, jer obično se nisu sa ove strane Kozare nisu se baš ispoljavali četnički elementi, ali oni su bili ti prvi koji su nam, evo, tu kućicu jadnu zapalili. Uz teritorijalne ustupke Talijanima i Mađarima koji okupiraju hrvatsko Međimurje, što mnogi Hrvati smatraju izdajom i okreću se protiv režima, Pavelić čini katastrofalnu pogrešku pristajući primijeniti Hitlerove zločinačke rasne zakone. Istine radi, ti zakoni su već postojali. Naime, stalno se prešućuje da je 5. listopada 1940. Kraljevina Jugoslavija u Beogradu donijela zakon o primjeni rasnih zakona protiv Židova. Kada je hrvatska straža pokušala objaviti članak protiv toga, beogradska cenzura zabranila je objavljivanje članka. Također, prešućuje se i činjenica da je u Beogradu Kraljevina Jugoslavija istoga dana, 5. listopada 1940. donijela i numerus clausus za Židove, o ograničenju upisa Židova na sveučilišta, više škole, srednje, učiteljske i druge stručne škole. Ovo je važno reći jer o ovome nikada do sada nije javno govoreno. NDH jest primijenila njemačke rasne zakone, ali oni su doneseni i primijenjeni godinu dana ranije u Beogradu i cijeloj Jugoslaviji. Prvotno oduševljenje Hrvata nakon uspostave nezavisne države Hrvatske naglo je splasnulo već do svršetka prve godine vladavine ustaškog režima. Počele su nemilosrdne odmazde, proganjani su Židovi i pravoslavci, zatvarane su im škole i bogomolje. Industrijski pogoni na ulazu u Jasenovac sada su prazni. Lazar Bačić i njegov sin Ozren pobjegli su u Srbiju i ondje podupiru kvislinški Nedićev režim, koji će između ostalog potpuno uništiti Židove na srbijanskom teritoriju. U Bačićevoj bivšoj Ciglani i drugim pogonima Pavelićev režim formira 23. kolovoza 1941. ustaški sabirni i radni logor Jasenovac, koji nastavlja zaustavljenu proizvodnju. Na cigli i crijepu više nisu Bačićevi inicijali, nego nova oznaka URSJ, kratica Ustaške radne službe Jasenovac. Ciglana je zapošljavala oko 180 zatočenika, a s vremenom je izrasla u golem pogon za koji su robijaši iskopavali zemlju u obližnjem močvarnom tlu, po cijeli dan u blatu i vodi. Uz rad na nasipu koji je trebao spriječiti česte poplave, rad na takozvanom bajeru odnio je mnoge živote. Bolest je kosila živote, ali i česta ubojstva zarobljenika koji su bili osuđeni na više od 1 godine logora. Inače, logor je osnovan za sve protivnike NDH, neovisno koje su bili nacionalnosti. Kada se govori o Židovima i Hrvatskoj, mnogo toga je jasno, ali dio povijesti ipak nije do kraja raščišćen. Do dolaska ustaškog režima, Židovi su u svim dijelovima Hrvatske dijelili sudbinu svoje subraće u cijeloj Europi. Njihov prilog razvoju Hrvatske u mnogim segmentima nezaobilazan je. To su Hrvati znali cijeniti i s poštovanjem se gledalo na židovske zajednice kojih je bilo po cijeloj Hrvatskoj. Upravo zbog tolerantnog odnosa prema Židovima, odmah nakon prvih progona u Njemačkoj od strane Hitlera, mnogi su Židovi svoje utočište potražili u Hrvatskoj, kao mjestu gdje bi se stalno nastanili ili kao tranzitnoj sredini odakle su odlazili prema Italiji ili Palestini. Sluteći što bi se moglo desiti ako nacisti dođu i u Hrvatsku, mnogi Židovi potražili su spas u pokrštavanju na katoličku vjeru. Ne da bi se odrekli svoje židovske, nego da bi preživjeli u novim za njih tragičnim okolnostima. Nadbiskup Stepinac dao je naputak svećenicima da se pomogne. Postoji popis od nekoliko tisuća Židova koji su na taj način pokršteni. Upravo zbog toga mnogi su se uspjeli spasiti. Odmah na početku, već koncem travnja 1941. počinje progon Židova. Primijenjeni su zakoni identični onima kakvi su primjenjivani u cijeloj Europi pod Hitlerom. Ono što je u Hrvatskoj bilo neobično jest činjenica da je supruga doktora Ante Pavelića bila Židovka po majci, da je nekoliko žena visokih ustaških dužnosnika bilo židovskog porijekla,
te da su 20-ak najviših časnika ustaške vojske bili Židovi. Također, židovska općina djelovala je do kraja rata, što je rijedak primjer u porobljenoj Europi. Jedno nedavno otkriveno Pavelićevo pismo ministru Budaku neće promijeniti povijest, ali možda govori i nešto novo o pojedinačnim stavovima o Židovima u NDH tijekom rata. Dragi prijatelju i brate Mile, i na ovaj način želim te zamoliti u dvije stvari o kojima smo načelno razgovarali prije nekoliko dana. Neovisno o zakonima koji su na snazi, a tiču se neprijatelja naše države, među kojima je i dobar broj Židova, molim te da ti na svoj način pomogneš kako bi židovska bogoštovna općina u Zagrebu nesmetano, bez ukidanja mogla djelovati. Protiv onih koji se ogriješe o zakone neka se primjene sve propisane mjere, ali nema potrebe kažnjavati sve pripadnike naše po vjeri starije braće, posebno ne one koji su u braku s katolicima. Nadalje, molim te uredi da se ne diraju oni židovski svjećnjaci na vrhu ugaone zgrade na trgu Bartoa. Izložio sam ti zašto mi je to važno, a kada su osobni razlozi u pitanju, onda me sigurno razumiješ. Za dom spremni. Ante Pavelić. Pavelić nije tražio ukidanje židovske bogoštovne općine, ali to su u demokratskoj Hrvatskoj pokušali Slavko i Ivo Goldstein. Za obje tvrdnje postoje dokumenti. Menore postavljene na vrh jedne od najljepših zgrada u Zagrebu, svima vidljive, nikada pa ni za vrijeme NDH nisu uklonjene. Bilo kako bilo, Drugi svjetski rat nanio je tragične posljedice židovskoj zajednici u Hrvatskoj. Primjena njemačkih nacističkih rasnih zakona praktično je uništila ono što je bilo najvažnije za djelovanje Židova u Hrvatskoj. U tom tragičnom vremenu bilo je pojedinaca koji su, riskirajući vlastiti život, spasili veliki broj Židova. Neki od njih kasnije su dobili najviše izraelsko priznanje, pravednik među narodima. Postoji i niz materijalnih dokaza da su mnogi Židovi nakon intervencija svojih prijatelja koji su bili bliski ustaškom režimu spašeni iz Jasenovca. Jedan takav slučaj je i Milan Saks, poznati glazbenik za koga je intervenirao Blažo Lorković i koji je pušten iz Jasenovca. Slučaj kritičara Žige Hiršlera za koga su intervenirali legendarni umjetnici poput Lovre Matačića, Borisa Papandopula, Vilme Nožinić i Krešimira Baranovića, nažalost, nije završio sretno. Postoji još niz materijalnih dokaza koji nikada nisu citirani, prema kojima su mnogi Židovi nakon intervencija spašeni i iz Jasenovca, ali i od drugih tortura poput nošenja židovskog znaka. Postoji i niz materijalnih dokaza koji svjedoče da ni nakon intervencija i molbi Hrvata nisu pomogli da se pojedinci ili grupe Židova spase progona. Jasenovac je kao pojedinačno mjesto bio najveće stratište Židova u Hrvatskoj, iako nikada nećemo saznati koliko ih je tamo stradalo. U Jasenovcu stradaju i brojni Hrvati. Hrvatski politički vođa Vlatko Maček odveden je u Jasenovac i ondje zadržan 6 mjeseci, a potom interniran na svoje imanje u Kupincu, gdje će pod nadzorom živjeti do svršetka rata. U logoru je zatvoren i komunistički prvak Andrija Hebrang, ubrzo zamijenjen za ustaške časnike koji su zarobili partizani. U Jasenovac su bili slani i pripadnici ustaških vojnih i policijskih snaga, kada bi se ogriješili o državne zakone. O tome postoji niz materijalnih dokaza koji su bili brižljivo prešućivani. Ovdje je bilo pravoslavno selo u Uskoci, to su 44. na te kralja po noći likvidirali. A tu je Lubović bio glavni, a Bošak je bio njegov zamjenik. Bošak bio njegov zamjenik. A Lubović je taj dan bio negdje odsutan. Nije bio kako, a bio je taj Bošak, on je bio. Onda on napravio uskoke, kako su Srbi pjevali, onda on opoli uskoke i popali i pokolju. Onda Lubović kad je došao, sutradan ubije Bošaka. To znam dobro. Ubije Bošaka, da to nismo napraviti. Da nismo pokačili i popali. Još jedno nedavno otkriveno Pavelićevo pismo zanimljivo je jer daje do sada nepokazanu sliku o odnosima unutar ustaškog režima. Dragi prijatelju Mile, još malo pa ćemo blagovati drugi Božić u našoj nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ti si najbliži s kojim dijelim iste osjećaje oko ostvarenja davnoga cilja kojega smo ipak dosanjali, NDH.
imam jednu molbu u važnoj i ozbiljnoj stvari. Nekoliko naših zajedničkih prijatelja izvijestilo me nekoliko puta kako se Luburić u Jasenovcu vlada nedolično za jednog čestitog pripadnika ustaškog pokreta. Navodno je čak osobno likvidirao neke uznike. Tu se radi o očitoj samovolji koja nema veze sa našim zakonima. Pošto se to navodno dešava već nekoliko mjeseci, moguće je da on opet provodi neku svoju volju. Molim te i ti djeluj na našeg zajedničkog prijatelja iz Italije, AK, koji bi mogao imati utjecaj na Luburića, da ga se pokuša urazumiti. Ukoliko ne uspijemo u tome, bit ću prisiljen smijeniti ga i zabraniti mu da nosi časnu ustašku odoru. Izvijesti me o reakciji AK. Za dom spremni, Ante Pavelić. Logoraši u Jasenovcu bili su zaposleni i u pilani, u čijoj su se stolariji izrađivali kundaci za puške. Svršetkom 1941. Njemci su otvorili još 2 pogona za proizvodnju avionskih dijelova te tvornicu oružja. Tu je izrađena i prva hrvatska strojnica, rađena po modelu Steyr Solothurn, ali veće snage i dometa. Uskoro su hrvatske strojnice bile tražene i u inozemstvu, pa ih je naručivao i španjolski diktator Franco. Partizani su upravo zbog proizvodnje strojnica tražili u idućim godinama od saveznika da bombardiraju logor Jasenovac, što su ovi barem 2 put učinili, bez obzira na stradanje zatočenika. U bombardiranjima su poginuli i mnogi logoraši koje je režim amnestirao i upravo su trebali biti pušteni. U knjizi Đorđa Miliše u mučilištu Paklu Jasenovac spominje se i napad ratnog zrakoplovstva Jugoslavenske armije na logor Jasenovac u ožujku 1945. pod Titovoj zapovjedi. Zbog toga je, uz ostale razloge, Milišina knjiga bila zabranjena i uništena. Ciglana je imala oznaku Logor broj 3. Logor 1 Bročice i Logor 2 Krapje bili su već u jesen prve godine postojanja Jasenovca napušteni zbog poplava. U 1942. počela je raditi kožara, nazvana radnom grupom 4, a nalazila se u samom mjestu Jasenovac opasana bodljikavom žicom. U kožari su radili pretežito Židovi, između 100 i 150 ljudi. U ovećoj kući, zvanoj Prkos, veća je skupina logorašica bila zaposlena na izradi vreća. Logor je bio pun. Bilo je tu svega i svačega. Bilo je i Srba, bilo je i Hrvata, bilo je svakako. Ovi koji su imali 8-10 godina, oni su odvajani i kasnije sam saznao da su ta djeca završavala, recimo Jastrebarsko, preodgajana Beda i u ustaškoj uniformu oblačeni i tako dalje, zbrinjavani na jedan način zbog ciljeva zbog kojih su tu djecu odlačili tamo. Mlađu djecu nisu otimali od majki, baš područji gdje su bila žene sa djecom, majke sa djecom. A ovi drugi koji muškarci su ostarili i tako dalje odvajani su, pa su vjerojatno završavali u logoru, tamo gdje je bilo i najgore. U Jasenovac su dovođeni Židovi, Srbi i Romi, ali u velikom broju i Hrvati. Posredno o broju zatočenih Hrvata svjedoči arhivska građa kaznionice Stara Gradiška, gdje su bile zatvorene žene i vođeno dnevno brojno stanje prema vjerskoj pripadnosti. Ustanovljeno je da broj katolkinja, znači Hrvatica, nadmašuje broj žena pravoslavne i židovske vjeroispovijesti. Da je i u Jasenovcu bilo mnogo zatočenih Hrvata potvrđuje Ivan Begić, koji je u tijeku ljeta 1943. bio službeni vratar u logoru Jasenovac, te upisivao ulaske i izlaske. Kada ga je posjetio brat Nedjeljko, Begić mu je priznao da u logoru ima više Hrvata nego ostalih. Posebno važno svjedočanstvo navodi Nikola Nikolić u knjizi Jasenovački logor, objavljenoj 1948. u Zagrebu. Autor piše da su 1942. počeli dovoditi sve više Hrvata u logor iz Hrvatske i Bosne, osobito iz Sarajeva i Mostara. Iz Hrvatske je dolazilo mnogo seljaka, bivših Radićevaca koji su bili protiv ustaša i protiv Mačeka i njegove politike iščekivanja. U lančari su radili gotovo isključivo zagrebački radnici, kao i u stolariji. Na nasipu su pogibali teški krivci, lijevi HSS-ovci i hrvatski intelektualci. Što je prava istina o Jasenovcu? Je li bio logor smrti? Bio je i to,
a ne samo radni logor. Nije u njemu bilo uređaja za masovna pogubljenja kao u njemačkim nacističkim logorima, ali su zločini činjeni redovito u iživljavanjima patoloških ubojica koji su rabili noževe i maljeve ili ispaljivali metke u žrtve. Jedino što smo mogli vidjeti što su Savom plivali, poginuli i ubijeni kako jest. To smo vidjeli, to nema pogovora. Žena trudna i on ju ubije, on se pade. Šta mlade, šta nosi? Ubiju je, to iz Kozajaka su slavi Srbi. Ubije i tamo sjeće i vadi djete i nju baci u Savu i sad znam. To sve što su likvidirali, to su bacili u Savu i to je ukrao. Podatak koji navodi Miletić da se u Jasenovcu dnevno nalazilo 3 do 4 tisuće logoraša neuvjerljiv je, jer je postojalo samo 6 stambenih baraka. Ako autor želi reći da je toliko novih bilo dopremano i odmah likvidirano, o tome nema traga, ni u dokumentima, ni u iskopinama. Knjiga preživjelog logoraša Cadika Danona u Jasenovcu govori da ni bijeg iz logora nije bio nemoguć. Autor je bio zaposlen na ispaši goveda u obližnjoj šumi i u vrijeme smjene straže uspio pobjeći zajedno sa skupinom robijaša. Predgovor Danonovoj knjizi objavljenoj 2000. godine napisao je Aca Singer, koji se navodi kao predsjednik Saveza židovskih općina Jugoslavije. Singer piše da je u usporedbi s nacističkim logorima u Njemačkoj i Poljskoj broj stradalih u Jasenovcu bio neusporedivo manji, ali isto tako tvrdi da Jasenovac po strahotama ne zaostaje za ostalim logorima smrti. Ima i svjedoka koji su zbivanja u Jasenovcu prikazali u blažim bojama. U objavljenoj pa zabranjenoj i uništenoj knjizi preživjelog uznika Miliše, koji se iz Jure pretvorio u Đorđa, govori se i o stanovitoj slobodi, o knjižnici, utakmicama, koncertima i priredbama. Ja ne znam da li je to Crveni križ ili koji je bio, ali uglavnom vidio sam da mati priča da je neko kao olakšanje nastalo jer da su od nekuda dobili neku hranu nakon ne znam već koliko dana što smo trpili muku, žeđ i tako dalje. Pa ovo je već topla jesen, bilo sunce, žarilo, pražilo, jeli. Ali noći su bile naravno hladne i jeli, ležiš na zemlji, ako se još nema šile pokriti, onda je to, a dijete se. Postoje i izvješća Crvenog križa kada je službena delegacija te ustanove iz Švicarske bila u pregledu logora. U njihovim opisima navode se različiti podaci o stanju u logoru, kao i opis života i tretmana logoraša. Slično tvrdi i Milko Rifer, koji je prije rata surađivao u leksikonu Minerva i Jutarnjem listu, a uhićen je 1942. zbog veze s partizanima. Knjigu Grad mrtvih Jasenovac 1943. napisao je svršetkom 1945. i ponudio ju u Nakladnom zavodu Hrvatske. Poslije nekoliko mjeseci dobio je primjedbe bivšeg jasenovačkog logoraša Grge Gamulina, tada načelnika za kulturu Ministarstva prosvjete. Gamulin mu je zamjerio što spominje koncerte i nogometne utakmice, jer bi to moglo izazvati dojam komfora, premda je sve to istina. Srbin Vojislav Prnjatović dao je po izlasku iz Jasenovca izvješće Nedićevoj vladi u Beogradu. On svjedoči da je do veljače 1942. u Jasenovcu bilo zatočeno 1100 zatvorenika u 3 barake, a jedna je od njih bila samo za uhićene Srbe. Uvjeti su isprva bili nepodnošljivi, ali su se naglo popravili kada se saznalo da dolazi međunarodna komisija. Prije njezina dolaska logoraši su morali po Velikoj studeni izgraditi 6 modernih baraka njemačkog montažnog sustava, jednu baraku za bolnicu, jednu za ambulantu i kuhinju. Velik broj zatočenih Srba tu je gradnju platio životom, a nove su barake ubrzo poplavljene i uništene. Prnjatovićev izvještaj izazvao je velik interes tek 1989. kada ga je na nekoliko mjesta citirao dr. Franjo Tuđman u svojoj knjizi Bespuća povijesne zbiljnosti u svezi s položajem Židova u Jasenovcu i navodnim njihovim intrigama protiv Srba. Tuđman je, kao istinoljubiv povjesničar, bio trn u oku perjanicama jugoslavenske historiografije poput Vladimira Dedijera, Titova miljenika. Dedijer i poslije Titove smrti nastavlja objavljivati knjige poput one pod naslovom Vatikan i Jasenovac, dokumenti, u koju tek nakon intervencije Vladimira Horvata uvrštava vatikanske dokumente koji dokazuju da su i Vatikan i zagrebački nadbiskup Stepinac bili protiv Jasenovca.
Dr. Franjo Tuđman je među prvima uz Dragutina Žerjavića raskrinkao mit o Jasenovcu. Na početku 90. godina upravo će Tuđman povesti hrvatski narod u slobodu i ostvarenje državotvornih težnja i postati prvim predsjednikom Demokratske Republike Hrvatske. Komunistička Jugoslavija raspada se 1991. Srbija i Crna Gora napadaju novouspostavljenu Hrvatsku državu uz pomoć srbizirane jugoslavenske armije i četničkih terorista u samoj Hrvatskoj. U ljeto 1991. kada je srpska agresija na Hrvatsku postala realnost, na području Jasenovca bila je hrvatska vojska. Nju su potisnuli jugoslavenski vojnici i četnici, ušli u spomen područje Jasenovac i opljačkali dokumentaciju. Sve je poslano u Beograd. Gdje se točno nalazi, da li je nešto uništeno ili krivotvoreno, ne zna se. Tamo su se nalazile i bilježnice tvrdih korica pokazane 1971. u jednoj TV emisiji koja je govorila da je na stranicama tih bilježnica zapisivan svaki pridošli logoraš, svaki umrli, ubijeni ili osuđeni na smrt. Tada je rečeno da je kroz logor u Jasenovcu prošlo 18.000 ljudi. Tamo su bili i podaci iz 3 popisa žrtava Drugog svjetskog rata. Prvi je sastavljen 1946. kada je Komisija za ratne štete evidentirala 160.000 žrtava u Hrvatskoj. 1950. Komisija Saveza boraca zapisuje broj od 155.000, ali i Komisija Saveznog izvršnog vijeća 1964. povećava brojku na 190.000 žrtava u cijeloj Hrvatskoj. Pa ipak isti političari koji su te podatke znali dopuštaju da se govori i piše o 600 do 700.000 žrtava samo u Jasenovcu. Savez boraca je 50. godine razvrstao žrtve na tlu Hrvatske po nacionalnosti, spolu i zanimanju, te ustanovio da je stradalo 84.000 Srba, 55.000 Hrvata, 6.000 Židova, 5.000 Roma, te po nekoliko stotina Čeha, Slovenaca, Italijana. Kako se dolazilo do brojki koje nemaju nikakve veze sa znanstvenim pristupom svjedoči i dokument sjednice Savjeta spomen područja Jasenovac iz 1966. godine. Nakon diskusije o različitim temama vezanim uz Jasenovac, došlo je i do razgovora u kojemu se 8-člana komisija morala odrediti o broju koji će biti objavljen u službenoj publikaciji koju će uskoro tiskati. Nakon duljega razgovora na tu temu presudio je predsjednik komisije rekavši: drugovi, kasno je, već smo umorni. Da li se svi slažemo da je 350.000 žrtava dovoljno? Nakaradnim tvrdnjama i nevjerojatnim lažima o onome što se zbivalo u Jasenovcu svjedoči i naslov u Vjesniku koji kaže kako je mnoge leševe iz Jasenovačkog logora Sava donijela do Zagreba. Naime, za one koji ne znaju, rijeka Sava teče od Zagreba prema Jasenovcu, a ne obrnuto. Brothers and sisters, dobrodošli, welcome. It's my pleasure, and in case you don't know, my name is Barry Litucci, I think everyone knows. It's my pleasure to welcome you to the 13th annual Days of Jasenovac commemoration ceremonies, co-sponsored by the Jasenovac Research Institute and St. Sava's Serbian Orthodox Church under the auspices of the Holy Synod of Bishops of the Serbian Orthodox Church. Jasenovac Research Institute vodi profesor Barry Litucci, pravim imenom Dragoslav Milenko. Lažnim podacima toga instituta poslužio se i CNN u trenutku sprovoda pape Ivana Pavla II. Dok su vjernici izvikivali Santo subito, CNN je izrazio sumnju u svetost umrloga pape jer je ovaj proglasio blaženim Alojzija Stepinca. A Stepinac je i prije NDH imao na Kaptolu ured za prihvat židovskih izbjeglica, kroz kojih je prošlo preko 20.000 Židova. Stepinac se uspravio usred porobljene Europe gromkim glasom sveca. Protivnik svih totalitarizama, zagrebački nadbiskup, kojega su i Nijemci i Ustaše smatrali neprijateljem, a na kraju ga uništili komunisti. Na web portalu Jasenovac Research Instituta za proizvodnju laži, još uvijek stoji popis od nevjerojatnih 650.000 žrtava ustaškog režima. Tijekom vremena, nakon što je objavljen službeni popis žrtava Jasenovca, pregledom toga popisa otkriveno je mnoštvo krivih podataka. Kapetan duge plovidbe Josip Kljaković Šantić
otkrio je da se poginuli u njihovu poljičkom zavičaju vode kao žrtve ubijene u Jasenovačkom logoru. 75 žrtava četničkog pokolja u Gatima stavljeno je na popis Jasenovca, kao i 63 člana velike porodice Čikeš, koji su ubili četnici i Njemci. Na popis su stavljeni i mještani Žrnovnice, poginuli u partizanskim redovima, pa čak i civili koji su umrli u zbjegu El Šatu. Na popisu su se našli i mnogi stanovnici Miljevaca koji su poginuli na sasvim drugim mjestima. Spomen područje Jasenovac objavilo je 2007. knjigu tešku 4 kg pod naslovom Poimenični popis žrtava koncentracijskog logora Jasenovac 1941. do 1945. U uvodu se govori o nemogućnosti utvrđivanja točnog broja stradalih, jer nema svih podataka za umorene i umrle osobe, kao ni za one koje su provele kraće vrijeme u logoru, te nakon ispitivanja puštene, a i ti su ljudi upisani kao žrtve. Ta knjiga govori o 72.193 žrtve, ali imena nisu uzeta iz arhivske građe, nego iz različitih izvora, knjiga i publikacija upitne povijesne vrijednosti. Kada se govori o broju stradalih, ako bi se uvažili osnovni kriteriji profesionalne korektnosti, trebalo bi uzeti u obzir, što nikada nije napravljeno, da su mnogi zatočenici Jasenovca nakon boravka u njemu poslani u druge logore širom Europe, a da su mnogi pušteni na slobodu. Neki zbog intervencija svojih prijatelja koji su bili u ustaškoj službi na nekoj funkciji, neki zato jer su odslužili kaznu, a poznate su i 2 abolicije zatočenika iz 43. i 44. u kojima je prema sačuvanom popisu potpisanom od Eriha Lisaka, upravitelja logora, pušteno oko 1600 osoba. I mnogi su se drugi Hrvati zauzimali za progonjene i uhićene, poput stolnotenisača, a poslije znanstvenika Žarka Dolinara i nogometaša Ice Hitreca. Ester Gitman iz Sarajevske židovske obitelji piše da hrvatski narod nije prihvaćao ustašku vlast i da je kod većine prevladala hrabrost, te je zato 1/4 hrvatskih židova preživjela holokaust. Što više, Zagrebačka bogoštovna židovska općina jedina je u Europi preživjela nacističku okupaciju i u vrijeme NDH mogla slati pakete u Jasenovac. O uspješnim intervencijama da se oslobode zatočenici iz Jasenovca svjedoči slučaj Mate Ujevića, koji je već u Banovini Hrvatskoj bio započeo rad na Hrvatskoj enciklopediji, a nastavio u vrijeme nezavisne države Hrvatske. Njegov je pouzdanik i računovođa Židov Berman zatočen u Jasenovcu. Mate Ujević naziva Pavelića i pita ga hoće li da enciklopedija i dalje izlazi. Ako hoće, neka odmah pusti Bermana i njegovu obitelj. Pavelić je to ubrzo i učinio. Arhivska građa o ustaškom Jasenovcu je skrivena. Dokumentacija o partizanskom, komunističkom Jasenovcu nije dostupna ili je uopće nema, a možda je i uništena. Naime, logor Jasenovac pretvoren je 1945. u partizanski logor za masovno istrebljenje Hrvata i svih stvarnih ili mogućih ideoloških protivnika. Uglavnom došli su ovi partizani, već je bila i tu komanda, i došli su u Gornji Varoš, tu gdje sam ja živjela, i zvali su omladinu da ide, da nosi hranu, da će doći banditi oko 4000. I kupila se hrana i davalo se, i to se vozilo kolima, i mi smo došli pred ulaz u kaznionu. Iz Donjeg Varoša, Novog Varoša, to se sve vozilo, dolazi logor, dolaze domobraniti, zarobljenici Hrvatske. To je bilo puno krcato. I na tavanu je bilo. I mi smo došli sa tom hranom da se dijeli to dijelo, se jedan put dođe jedan oficir, kaže dosta, ne treba, više se bandi ne treba i dati. A oni su samo tražili soli i vode. To je bilo, znate šta, kad je bilo pod krovom na tim zgradama. 4500 i drugi dan što je hrane ostalo. Oni nama kažu sutra ujutro dođite u 5 sati i podijelite to što je ostalo hrane. Dobro, ja nisam tako rano nišla, nek su išle ove druge mladinke, starije želje. Ova jedna bila iz Gornjeg Varoša, Simićka Reza, ona je bila predsjednica i ona su išli. Kad su oni došli, oni više nikog nisu našli. Nikog više nije bilo. Komunisti su tu činjenicu skrivali, a njihovi biološki i ideološki sljedbenici u suvremenoj demokratskoj Hrvatskoj državi
histerično reagiraju i na sam spomen komunističkog Jasenovca. Govore da nema dokumentacije o njemu, a nema je jer djelomice nije ni vođena, a ako i jest, prenesena je u Beograd i ondje stavljena pod embargo. Kada su ne tako davno arhivi o prijekim sudovima otvoreni javnosti, građa o Jasenovcu ostala je zatvorenom. Partizanski zločini počinjeni u Drugom svjetskom ratu nastavljeni su u masovnom obliku u tjednima i mjesecima nakon svršetka rata u Europi. Ustavi kolonu, to su partizane radi. Kolonu ustavi, onda ti napolje, i on čudo izbaci iz kolone. Ovako ljude, mislim, ove starije koji bili kao 20 godišnje srce vojske onda. Onda ne bude nikad krenemo, ne bude onaj danas čemu šalje stuče. Josip Broz Tito, kao učenik Lenjina i Staljina, doslovno je provodio naučavanje o proleterskoj državi kao stroju za uništavanje buržoazije, kao vlast koju ne obvezuje zakon. Uz buržoaziju, jugoslavenski su se komunisti okomili na hrvatski narod i muslimane. U partizanskoj vojsci bio je tada već golem broj četnika koji su godinu dana ranije okrenuli kaput. Hrvatska se vojska povukla u svibnju 1945. prema Sloveniji i Austriji s ciljem da se preda saveznicima. S vojskom od oko 200.000 ljudi povlačilo se još više civila. Britanski feldmaršal Aleksander odbio je prihvatiti hrvatske vojnike i predao ih razoružane Titovim komunistima. Ubojstva Hrvata, vojnika i civila počela su već na Bajburskom polju u Austriji, a okrutne egzekucije nastavljene su na križnim putevima kroz Sloveniju i Hrvatsku. Ubijene su i bačene u jame 100.000 Hrvata. Bio je to najveći narodni gubitak u hrvatskoj povijesti, genocid zastrašujućih razmjera. Poglavnik dr. Ante Pavelić napustio je vojsku i civile spašavajući vlastiti život. Tako je prekršio jedno od načela ustaškog pokreta koje kaže da svatko tko u ime naroda i države obavlja javne poslove odgovara svojim dobrom i svojim životom za sva djela i propuste. Mnogi su članovi hrvatske vlade zarobljeni i pogubljeni. Iz Hrvatske je izbjegao i dr. Vlatko Maček. Krvavoj komunističkoj strahovladi više se nije imao tko oprijeti. Oni koji su preživjeli Blajburg i pokolje u Sloveniji ubijani su u mnogim hrvatskim mjestima. Jedno od postaja križnoga puta bio je i Jasenovac. Nije to više bio sabirno-proizvodni logor, jer su svi strojevi poslani u Srbiju i Crnu Goru, nego tek mjesto za masovne likvidacije koje su trajale do 1948. Koliko je osoba, ponajviše hrvatske nacionalnosti, ubijeno, nikada se, nažalost, neće saznati. Jedna je hrabra žena, povjesničarka Ljubica Štefan, od strane Yad Vašema proglašena pravednicom među narodima još prije rata 90-ih i oduzimanja jasenovačke dokumentacije. Istraživala je u beogradskim arhivima i potom donijela u Zagreb dragocjenu građu koju je objavljivala u brojnim napisima i knjigama. Istinom i činjenicama za Hrvatsku i mitovi i zatajena povijest. Crkva u Hrvata popisivala je svoje mučenike, 4 biskupa i više od 600 svećenika. Žrtve među hrvatskim svećenstvom istražio je i objavio don Anto Baković u knjizi Hrvatski martirologi 20. stoljeća, gdje se navode imena 664 ubijena svećenika, redovnika, sjemeništarca i časnih sestara. Ni u jednoj zemlji u istočnoj Europi gdje su zavladali komunisti nije proveden tako strašan pogrom svećenstva. Započet je već prije svršetka rata na širokom brijegu i nastavljen gdje god je prolazila jugoslavenska vojska uz pjesmu Ja i Kapa od 3 roga borimo se protiv Boga. Ujedno su ubijani intelektualci i ugledni građani, primjerice u Dubrovniku, odnosno na otoku Daksi. Knjizi don Ante Bakovića prigovorio je Ivan Fumić, bivši komunistički ministar za upravu i pravosuđe. Na njegove prigovore pune mržnje reagira dr. Vladimir Horvat i poziva Fumića da prizna cijelu istinu o Jasenovcu, u kojemu su komunisti likvidirali znatno veći broj ljudi nego ustaše u svom razdoblju. Vaše uporno nijekanje opstojnosti komunističkog Jasenovca, piše Horvat Fumiću, temelji se na tobožnoj činjenici da nema arhivske građe, a poznato je da je građa odnesena i čuva se u tajnosti.
Uprava spomen područja Jasenovac 3 je puta preko Ministarstva vanjskih poslova Republike Hrvatske tražila uvid u svoju otuđenu građu o partizanskom Jasenovcu, ali odgovora nije bilo. O partizanskom Jasenovcu nikada se nije govorilo. Ta je tema bila u javnosti nepoznata, zazor na masovnim medijima još i početkom 21. stoljeća u samostalnoj Hrvatskoj državi. Jako je puno ovdje poslije rata bilo. Bila je inteligencija, bilo je Zagrebačko kazalište, bio je Viki Glavacki, bili su tu, mogli smo ići nekad kad su držali zabave, onda su dozvolili sa propusnicima. Onda bila je kompletna pravna služba, inteligencija, osječka, bilo je i splitski, bilo je odsvakud. Sve je to tu bilo poslije rata u zatvoru. Jesu li u komunističko doba obavljena istraživanja na području logora? Jesu. I to 3 puta. Međutim, iskapanja su brzo prekidana, jer su uglavnom pronađene tek ustaške i domobranske oznake i dugmat, prvi poratni jugoslavenski kovani novac i kilogrami dukata. 1950. sam kao zatvorski čuvar poslan u Staru Gradišku gdje je bio poznati zatvor. Radio sam tamo kao čuvar zatvorenika, ali bio sam dosta puta i u Jasenovcu gdje su slali logoraše iz Gradiške da rade. Ispali su nešto, iskopali su nešto iz zemlje. Rekli su da traže mrtve ljude koje su ubili ustaše. Jasenovac je bio kao porušen. Rekli su nam da je tamo ubijeno mnogo ljudi. Bili su neki koji su nešto kopali, istraživali. Nije me interesovalo, ali čuo sam da se istražuje koliko je bilo ubijenih. Sjećam se da su jedan put iskopali neki grob s mrtvim leševima. Ne znam koliko ih bilo ono, ali možda 20, 30, ne mogu da se sjetim. U knjizi Žrtve Drugog svjetskog rata i poraća na području Novske, Jasenovca i Lipovljana, autora Buljana i Horvata, stoji da je po završetku rata ustanovljen logor na području Ciglane u Bročicama, u kojemu su bili zarobljenici dovedeni po povratku s austrijske granice. Obnovili su komunisti i logor 2 Krapje, sužnjeve držali u Kožari i obližnjoj Staroj Gradiški, gdje je stradalo i 11 svećenika i redovnika. Riječ je znači o sklopu partizanskih logora Jasenovac. Posredno je to priznao i Slavko Goldstein u tekstu pod naslovom Radna grupa Jasenovac 1945. do 1947. Goldstein citira Ljubicu Štefan i 6 svjedoka, među kojima i doktora Ivana Paspu. Doktor Paspa je iz Siska prebačen u Jasenovac u svibnju 1946. Prisiljen je na rad u močvarnom tlu, gdje je našao plitko zakopana tijela u odorama Hrvatske vojske, kao i leševe željezničara. U zborniku radova Hrvatskog instituta za povijest pod naslovom 1945. razdjelnica hrvatske povijesti piše Ante Kevo o svjedočanstvima koja upućuju na neku vrst logora ili radne grupe u Jasenovcu. Autor tvrdi da su partizani izvan mjesta Jasenovac formirali novi logor u koji su dovedeni njemački i italijanski inženjerci te hrvatski domobrani, čija je zadaća bila popravak željeznog mosta preko Save. Tragova drvenih baraka više nema, samo skromni križ svjedoči o zaboravljenom logoru i logorašima koji su smaknuti nakon popravka mosta. Istranin Matija Helman, inženjer šumarstva, bio je 1945. zatočen u logoru Stara Gradiška. Vodio je dnevnik i u njemu zapisao da je 1. lipnja 1946. bio poslan u Jasenovac. Ondje je obavljao poslove na dovozu materijala i zidanju peći te na postavljanju novih tračnica za uskotračnu prugu. Znači, logor je radio i dalje. Helmanov dnevnik čuva se u Hrvatskom državnom arhivu. U tom se arhivu može naći još jedan dokaz o postojanju partizanskog Jasenovca. Građa o kazneno-popravnom domu Stara Gradiška spominje imena i prezimena trojice logoraša koji su pobjegli iz Jasenovca 28. kolovoza 1946. Boško Dragičević bio je u jednoj od kolona na Križnom putu.
Partizani koji su sprovodili zarobljenike unaprijed su im rekli da je cilj Jasenovac i da će ondje zauvijek ostati. Dragičević je bio jedan od rijetkih koji su uspjeli preživjeti. Bogatiji slavonski seljaci i njihove obitelji nisu bili te sreće. Uhvaćeni u bijegu prema zapadu, odvođeni su u Jasenovac i ubijani. Otud pronađeni dukati pri spomenutim iskopima, ušiveni u haljine i prsluke. Tkanina je istrunula, a zlato ostalo u jasenovačkoj zemlji. Niz svjedoka govori isto. Domobrani, ustaše i civili masovno su masakrirani u partizanskom jasenovačkom logoru. Neke su skupine zarobljenika s kelama prevožene preko Save i ondje ih je pobilo srpsko pučanstvo. Veći dio je ipak poubijan i pokapan u masovnim grobnicama na obali Save, a mnogi zaklani bačeni su u rijeku. U ubijanju su sudjelovali i Srbi nastanjeni na području Pakraca, Novske i Okučana. Oni su klali Hrvate i zabave, a dolazili su neradnim danima. A u Velikoj Gorici, kad smo stigli, onda Slovenija, Veliku Goricu, tu su na slovenski bili dočekali. Motike, lopate, vile i šta znade, oni su opet tukli. Tito je to naravno znao i zato nikada nije htio doći u posjet spomen području Jasenovac. I partizanski logor Jasenovac bio je dio njegova zločinačkog plana, ne samo uništenja protivnika u ratu, nego i duhovne, intelektualne nadgradnje naroda, uspješnih poduzetnika i obrtnika, vjernika i rodoljuba svih nacija. Inače, od svršetka travnja 1945. komunisti su osnovali 19 logora i u njima se nalazilo 80.000 zarobljenika. Samo u logor Samobor dovedeno je iz Selja 40.000 Hrvata. Još 1947. postojalo je 12 logora za njemačke zarobljenike, njih oko 50.000. Nakon 1948. Jasenovac je po tvrdnji povjesničara Ive Banca bio popunjen informbirovcima, te zatvoren tek 1951. Tito se okrutno obračunao sa svima koji su podržali rezoluciju informbiroa protiv komunističke partije Jugoslavije i njega osobno. Bili su to visoki oficiri OZNE, UDBE i Jugoslavenske armije. Preko noći su se mučitelji i ubojice hrvatskih zarobljenika našli i sami u položaju zatočenika. Velik broj njih zatvoren je u logoru Jasenovac. Nisu likvidirani, nego podvrgnuti strašnim torturama u svrhu preodgoja. Naime, uz nasilje, golima strast komunista je i pedagogija. Bio sam čuvar u zaporu. Bio sam običan vojnik, došao sam iz Maribora. Uslovi u zatvoru bili su kao u drugim jugoslovenskim zatvorima. Bilo je udaranja zatvorenika, nije bilo dosta hrane, ali nije bilo ubijanja. Barem ne što ja znam. Dosta je ljudi umrlo od gladi i od uslova u zatvoru, ali mi nismo ubijali. Mi nismo zatvorenike ubijali, ali smo ih mučili i tukli. To su bili oni koji su se opredelili za Stalina, a ne za Tita. Mnogo ih je umrlo u logoru, a ne znam koliko. Nismo vodili evidenciju. Kad bi neko umro, samo ga bi tamo zakopali i to je bilo to. Retke smo slali u njihova rodna mjesta, dakle su došli. Bilo je zatvorenika iz cijele Jugoslavije, Hrvata, Crnogoraca, Srba. Nama su rekli da su to ljudi koji mrze Tita. Vole Stalina. Jasenovac smo zatvorili u martu 1951. godine. Bio sam prisutan. Rekli su nam da je to bio strašan logor u ratu i da je treba sve porušiti, da nema tragova. Znam da je to bio kao neki tranzit. Kasnije sam čuo da su zatvorenici poslani na Goli otok. Ja tada nisam znao gdje idu. Sad znam da se nisu dugo zadržavali.
mjesec, dana, dva, retko duže od toga. U međuvremenu je bila dovršena prva faza izgradnje logora na Golom otoku na sjevernom Jadranu. Prvi inforbirovci dovedeni su na otok 1949. i uskoro ih je bilo više od 8.000. Već po dolasku bili su dočekivani patinama i poniženjima. U dugim godinama robijanja mnogi su umrli od bolesti i iscrpljenosti, mučeni beskonačnim i besmislenim radom. Završavali su na Golom otoku i ljudi koji nisu imali nikakve veze s inforbirovom, poput slikara Alfreda Pala, Židova, 2 puta zatvorenog. Vrlo slikovito opisao je mučenja na Golom otoku spomenuti stari komunist Vlado Dapčević. U logoru je susreo Vicka Jelasku, koji je prije rata bio sekretar Komunističke partije za Dalmaciju. Taj je imao nesreću da se 1937. godine izjasnio protiv postavljanja Tita za generalnog sekretara. Svi oni koji su tada bili protiv Tita pohapšeni su 1948. Omraženi jugoslavenski general Jovo Kapičić, zločinac odgovoran za nastanak toga logora, poslije nastoja umanjiti broj logoraša, pa je govorio o samo 16.000, ali i priznao da je barem trećina njih bila nevina. Godine 1951. tadašnji je ministar unutarnjih poslova i najmoćniji čovjek poslije Tita, Aleksandar Ranković, priopćio u Beogradskoj saveznoj skupštini da je, citiramo, kroz naše zatvore između 45. i 51. prošlo 3.777.776 zatvorenika, dok smo likvidirali 586.000 narodnih neprijatelja. Jasenovačke mučitelje i krvnike nitko nije pozvao na odgovornost. Dobivali su što više visoke činove. U doba srpske agresije na Hrvatsku početkom 90-ih bili su glavni organizatori napada. Uopće, komunistički zločinci nikada nisu bili izvedeni pred sud. Nijedan jedini nije osuđen ni u samostalnoj državi Republici Hrvatskoj. Stare strukture uvijek su našle načina da spriječe uhićenja i suđenja, pa i unatoč europskim rezolucijama. Zločinci su mirno dočekali smrt u posteljama, a još živi isto tako mirno provode dane duboke starosti. 21. stoljeće odmiče, demokratska Hrvatska država odavno je postala punoljetnom. Primljena je u europsku obitelj kojoj oduvijek pripada. No strahote smrtonosnih zbivanja sredinom 20. stoljeća i njihove interpretacije i nadalje opterećuju hrvatsku javnost, izazivajući podjele u hrvatskom biću. Krivnja je isključivo na jugoslavenskim nacionalistima koji uporno i nekritički slave Titov režim, pa i danas skrivaju ili relativiziraju komunističke zločine, genocid nad hrvatskim narodom i logore smrti poput partizanskog Jasenovca, održavajući i dalje hipertrofirani mit o ustaškom Jasenovcu. Tomu pridonose i neki hrvatski političari, poput bivšega predsjednika Mesića ili Josipovića, koji zajedno s Miloradom Pupovcem koriste svaku priliku da bi potencirali Jasenovac kao dio kolektivne krivnje hrvatskoga naroda, a uporno prešućuju ili minoriziraju partizanske zločine. U tim nastojanjima pridružuje im se i grupa novinara poput Jurice Pavičića, Ante Tomića, Denisa Kuljiša, Davora Butkovića, Borisa Dežulovića, Predraga Lucića, Viktora Ivančića ili Miljenka Jergovića, koji čini se ispiru vlastitu moralnu nakaznost. Jer, recimo, Miljenko Jergović je koncem 80-ih u Sarajevu bio priveden zbog crtanja kukastih križeva, a da se zbog toga nikada nikome nije ispričao. Tada ga je od progona spasio bivši šef Jugoslavenske kontraobavještajne službe, Vasiljević. Prije nekoliko godina objavio je roman u kojemu riječ Židov uporno piše malim slovom. Prema svemu što zastupaju i ovi političari i ovi novinari, o njima bi se moglo govoriti kao o liberalnim ili ljevičarskim fašistima, prema Jonahu Goldbergu. Domoljubni Hrvati su i u vrijeme Pavelićeva režima osuđivali ustaške zločine, a to čine i danas. Jedino što traže jest da se napokon obznani puna istina, potkrepljena činjenicama, a ne mitovima o ustaškom Jasenovcu, ali i o komunističkim zločinima i da to ostane u kolektivnoj svijesti novih naraštaja. Hrvatskoj i hrvatskom narodu potrebna je zbiljska pomirba koja se mora temeljiti na povijesnoj istini o pravim dimenzijama strahota,
počinjenih u oba totalitarna režima 20. stoljeća, nacizmu i komunizmu.